koliko je ovaj značaj i bitan mladi poljoprivrednik u Hrvatskoj, imali mladi poljoprivrednik uopće? Ako i suditi prema našem izboru, od kada sam ja ambasadorica, evo u posljednje 4 godine, povećao se interes i ono što je najbitnije u europskim okvirima zapravo, ako gledamo da u europskim okvirima mladi poljoprivrednici čine 11%, Hrvatska je tu iznad prosjeka, negdje iznad 14%, i ti podaci ohrabruju. Naravno da je to i kontinuitet jednog stalnog rada, kako na razini Europske unije, tako i zemalja članice, posebno Hrvatske, i vidite da i u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti posebno su namijenjena sredstva za mlade poljoprivrednike. Ovakve promocije zapravo su prigoda da vidimo o čime se oni bave i zapravo da upozorimo na jedan potpuno novi koncept bavljenja poljoprivredom. Bitno je da mladi ljudi ostaju na selu ili u ruralnim prostorima. Oni se bave na sasvim drugčiji način poljoprivrednom proizvodnjom, što ćete vidjeti i danas. Zapravo ima sjajnih mladih ljudi koji koriste i nove tehnologije, štite okoliš i čine sve ono što poljoprivreda u jednom novom vremenu treba donijeti kao dodanu vrijednost. Svjesni smo svakako izazova, to su prije svega klimatske promjene koje nam donose puno naravno problema i izazova upravo u poljoprivrednoj proizvodnji i mislim da zemlje članice o tome moraju voditi računa, Hrvatska je tu dobar primjer.